nije tema ovaj rđavi most, nego je tema Gacka, odnosno ljepote. Danas popodne preljevaće se rijeka Gacka u Švicu, ovdje u Šubećici preko brane bit će preljevanje, kanal se puni, evo možete vidjeti, Lika ne teče, tako da od danas popodne pa do sutra popodne će se jezero u Švici puniti i onda će prebaciti iz jezera u Donje Švičko jezero, odnosno imat ćete priliku sutra popodne i preksutra uživati u Švičkim slapovima. A ja ću se lijepo onda kupati u onih četiri, imamo četiri bazena kod slapa. To je jedinstvena prilika da doživite to, a kako ne bi uživali, jer će biti to prelijepo. Ljeto je kupanje u bazenima Švičkog slapa. Svi ljubitelji rijeke Gacke, lijepe prirode, od sutra popodne i preksutra uživajte u izgubljenoj ljepoti Švičkih slapova. Lijepi pozdrav. Bro.